Tri uvjerljive pobjede protiv Osijeka 28-18, Bjelovara 41-0 i slovenskog Kočevja 45-6, Dubrovački klub američkog nogometa izborio je domaćinstvo finala ovogodišnjeg prvenstva Hrvatske. Predsjednik ujedno igrač iznimno ponosan na ovaj povijesni uspjeh. Mislim da je ovo vjerojatno bio najbolji turnir koji smo mi u povijesti kluba odigrali, unatoč tome što nismo bili kompletni. Dva ključna igrača, dvije zamjene, nisu mogli putovati. Ja nisam mogao igrati zbog malih problema sa koljenom. Tako da je bilo pod velikim upitnikom što će se dogoditi. Međutim, s obzirom na stanje našoj diviziji, nama je zapravo tu bilo upitno samo domaćinstvo finala. Mi smo već bili plasirani u sami Final Four, ali već godinama spominjemo to finale u Dubrovniku. Evo, napokon su uspjeli ostvariti. Tri pobjede u tri utakmice dubrovački igrači ostvarili su nakon gotovo nemogućih uvjeta. Pohvale igračima koji su to odradili. Prvi put smo putovali i igrali ravno iz minibusa, znači zbog posla i sezone koja je napokon krenula. Turistička sezona na vrijeme, došli smo u Osijek jutro prije turnira, malo se refali, došli sebi više na teren i evo, rezultati su pokazali. Mislim da smo jednostavno ove godine nekako tu želju prevagnuli za time da napokon ugostimo finale i da imamo domaću publiku u tom zadnjem okršaju za prvo mjesto. Dubrovnik će ugostiti 4 najbolje momčadi, a igrat će se po svemu sudeći 18. ili 19. lipnja. Trenutne finaliste koje imamo su Dubrovnik i Split, znači 100% matematički. Osijek mislim da i matematički možda nije 100%, ali s obzirom na trenutno stanje mislim da vrlo teško da će ih neko maknu s prvog mjesta, tako da čekamo znači samo drugo plasiranoga iz sjeverne divizije kojeg ćemo znati nakon zadnjeg turnira u grupi Sjever. Tako da su trenutni parovi Split i Osijek, a mi čekamo protivnika za nakon tog turnira ili drugoga da znamo za naše polufinale koga čekamo. Klub američkog nogometa Dubrovnik Sharks završnicu prvenstva Hrvatske ostvario je čak 6 pobjeda i tek 2 poraza.